gospodinina izbaka. Posebno nam je drago obavijestiti vas kako društvo bilježi iz godine u godinu sve veći broj gostovanja. Hvala. U inozemstvu. Erko Davda je ove godine sudjelovalo na 11 kulturno-umjetničkih manifestacija. Kako smo jedno od aktivnijih romskih društava u Republici Hrvatskoj, često je naše društvo pozvano za učešće na manifestacijama na kojima mi predstavljamo Rome Republike Hrvatske. Mađarskoj, gdje smo predstavljali Rome Republike Hrvatske. 23.8.2014. godine Lipovljanski susreti, gdje smo također predstavljali Rome Republike Hrvatske. I sada smo u pripremama za Vijeće nacionalnih manjina u Bjelovaru, gdje naše društvo predstavlja Rome Republike Hrvatske. Zadaće Erkuda Davda jesu sljedeće. Promicanje multietičnosti i multikulturalnosti, okupljanje građana Roma i neroma, djece i mladih, u cilju njegovanja i očuvanja kulturno-umjetničkog stvaralaštva, kulturnih tradicija i običaja, pridruženja, razvijanja i unapređivanja kulturno-umjetničkog amaterizma, poticanje mladih na obrazovanje, formalno i neformalno, prevencije neprihvatne ponašanja djece i mladih, očuvanje i promoviranje kulturne baštine i osnaživanje nacionalnog identiteta Roma. Erko Davda se ponosi sa zalaganjem mladih Roma i Romkinja koji su se educirali za asistente u nastavi i kao rezultat toga imamo 6 romskih pomagača i 2 osposobljenih medijatora za integraciju. Molim za pljesak. Pozitivne promjene djece koja su pohađala dječji vrtić Radost iz Darte i danas oni prvašići s kojima se u osnovnoj školi Darta susreću i rade romski pomagači. Da, slobodno se možemo ponositi što te mlade djevojke dolaze iz našeg Erkuda Davde. Ovdje je i niz uspješno organiziranih aktivnosti. Organizirali smo javne tribine, obilježavali dan žena. Htjeli smo i pomoći organiziranjem humanitarnim akcijama i s ovim putem želimo zahvaliti svim donatorima i sponzorima. Kako bismo čuli malo dječjeg smijeha te ih razveselili, organizirali smo stare sportske igre. Pokušali smo pomoći i olakšati djeci i mladima kroz organiziranje besplatnih instrukcija. Dragim našim volonterima, zahvaljujemo na trud. Sudjelovali smo na projektu Policijske postaje Osijek, prometna bojanka za djecu. Ponudili smo suradnju i umrežavanje institucijama i ustanovama na sastanku na kojemu je ključni pojam pomoć zajednici, obrazovanje djece i mladih. Trudimo se i zalažemo, ali da ne bude da se previše hvalimo, dragi naši gosti, da vama ne postane dosadno, na pozornicu ćemo pozvati Katarinu Marku, rođenu u Zagrebu 1991. godine. Plesom se bavi od ranog djetinjstva, a sa 16 godina upisuje školu trbušnog plesa. Unutar škole trbušnog plesa uči i turski romski stil, roman Kavas. 2011. odlazi na radionicu turskog plesača Ozgena, te dorađuje svoje znanje o roman Kavasu. U siječnju 2013. godine prelazi u novu plesnu školu trbušnog plesa, zvanim Ritam plesa, gdje djeluje kao aktivna članica i plesačica plesne skupine Vera, a od veljače 2014. godine vodi svoju plesnu grupu za romske plesove pod nazivom Romani Čaj. Katarina će nam se predstaviti s Romanika. Pozdravimo je velikim pljeskom.
koji je naš vjerni prijatelj i suradnik, ovim putem mu se želimo javno zahvaliti na svemu i zamoliti ga da nam otkriva koju se dali. Thank you.
Thank you.